Draga braćo i sestre, osma Božja zapovijest kaže ne ukradi. Šta će se na strašnom sudu desiti ako vjernik tokom ozemaljskog života krši osmu Božju zapovijest i ne pokaje se? Otići će u pakao bezdani. Da li je tog vjernika Bog prokleo ili je zbog toga otišao u pakao zato što je prekršio osmu Božju zapovijest? Sveti Vasilij u posljednjoj volji kaže da si proklet ako otimaš manastirsku imovinu. Da li je Sveti Vasilije natjerao tog vjernika da krši osmu Božju zapovijest? Da li je tog vjernika Bog prokleo i on je zbog toga otišao u pakao bezdani? Naša vlast hoće da prekrši osmu Božju zapovijest i vjernik u nedelju hemijskom olovkom kaže našoj vlasti: i ja sa vama idem u krađu crkvene imovine. Da li je Bog bacio na vas i na vašu djecu prokletstvo? Da li je Sveti Vasilije bacio na vas i na vašu djecu prokletstvo? Da li je mitropolit Crnogorsko-primorski bacio na vas i na vašu djecu prokletstvo? Krv njegova na nas i na našu djecu, reče jevrejski narod na veliki petak kada su razapinjali Sina Božijeg, Sina Čovječijeg. I 1877 godina jevrejski narod je lutao po svijetu zbog prokletstva koje su navukli na sebe zbog ubistva Sina Čovječijeg. Ko ima uši da čuje, čuće. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i u vijeku.